Ovog trenutka na vezi je gospodin Ivan Šimonović, stalni predstavnik Hrvatske pri Ujedinjenim narodima i inače bivši pomoćnik glavnog tajnika UN-a. Dobar vam dan, dobrodošli u specijalni program N1. Dobar dan. Što se trenutno događa u Ujedinjenim narodima? Koliko postoji spremnost ili konsenzus za reakciju na ovakav potez Rusije? Nakon neprospavane noći u New Yorku je osvanulo sumorno jutro. Još jučer na sjednici Vijeća sigurnosti Sjedinjene Američke Države su najavile zahtjev za novom hitnom sjednicom koja će se održati danas. Isto tako najavili su da će u njoj predložiti rezoluciju Vijeća sigurnosti o situaciji u Ukrajini. Mi sada čekamo tekst ove rezolucije, on još nije cirkuliran i onda će se od država očekivati da tu rezoluciju posponzoriraju. Dakle, ne samo članice Vijeća sigurnosti, ako povučemo paralelu sa 2014. i sa okupacijom Krima, tada je Hrvatska posponzorirala takvu rezoluciju Vijeća sigurnosti. Međutim, gotovo je sigurno da će Ruska Federacija na takvu rezoluciju staviti veto. 2014. se u takvoj situaciji onda odlučilo staviti rezoluciju na glasovanje u Opću skupštinu Ujedinjenih naroda. Očekujem sličan scenarij sad. Situacija je dakle nešto što koncept Ujedinjenih naroda svakako ne priželjkuje, a to je da se u ulozi napadača protiv kojeg Ujedinjeni narodi trebaju reagirati nađe jedna od stalnih članica Vijeća sigurnosti. Vaš dojam koliko je ovo dramatična situacija u usporedbi sa prijašnjim krizama s kojima su se suočavali Ujedinjeni narodi? Ovo je iznimno dramatična situacija zato što se radi o vojnim operacijama velikih razmjera. Ima nešto blasfemično u tome da stalna članica Vijeća sigurnosti bude uključena u agresiju, da do te agresije dođe za vreme sjednice Vijeća sigurnosti kojom predsjedava Ruska Federacija. Na to je ukrajinski stalni predstavnik reagirao zahtjevom da ruski stalni predstavnik odustane od predsjedavanja i takva proceduralna mogućnost zaista postoji, ali o tome odlučuje sam predsjednik Vijeća sigurnosti, koji bi trebao, kada se nalazi u konfliktu interesa, odstupiti i prepustiti predsjedavanje sljedećim po redu, a to bi bili Ujedinjeni Arapski Emirati. Rusija to za sad nije učinila. Očekujem da će mnoge države to zatražiti od Ruske Federacije na večerašnjoj sjednici. Što se tiče ozbiljnosti situacije, mi rat već imamo. Ono što je u ovom trenutku prioritet, to je pokušati smanjiti broj žrtava, odnosno spriječiti, koliko to bude moguće, počinjenje masovnih zločina. Ja sam upravo prije razgovora sa vama razgovarao sa posebnim glavnim tajnikom, posebnim savjetnikom glavnog tajnika za odgovornost za zaštitu od masovnih zločina. Hrvatska je i ja sam supredsjedatelj grupe prijatelja za sprečavanje masovnih zločina i u tom pogledu ćemo se pokušati angažirati koliko možemo. Kakvo je raspoloženje na East Riveru? Koliko osuda ruske agresije može imati široku podršku u ovom trenutku s obzirom na geopolitičke odnose i položaj Rusije? Kada ponovno uspoređujemo ovu situaciju sa 2014. 2014. smo imali situaciju vrlo široke podrške osudi okupacije Krima. Imali smo veto Ruske Federacije, imali smo suzdržani glas Kine i ostale države članice Vijeća podržavale su rezoluciju Vijeća sigurnosti. Kada je nakon toga
nakon što je bila vetirana na Vijeću sigurnosti, rezolucija došla na opću skupštinu, 100 država članica podržala je rezoluciju. Ono što će sad biti velika dilema u pogledu rezolucije koja ide prvo na Vijeće sigurnosti, a onda ako ne uspije, što je očekivano, na opću skupštinu, to je pogoditi pravi balans između oštrine rezolucije i toga da bude prihvatljiva što većem broju država. To je ono što je ovaj čas osjetljivo i o čemu će se pregovarati kada će se definirati konačni sadržaj rezolucije. Što bi značila široka podrška rezoluciji? Možemo li govoriti u brojkama? I što onda to može značiti za snagu same rezolucije ako ona bude plod pretjeranih kompromisa? Pa mislim da bi uspjeh bila trocifrena brojka. Ako je najmanja moguća trocifrena bila 2014. sve što je više od 100 smatrao bih uspjehom. Naravno, teško je reći prije nego što se vidi sadržaj teksta rezolucije. Vidjeli ste, bar oni koji su pratili ili mogli pratiti bar dio izlaganja, da su se članice Vijeća sigurnosti pomalo razlikovale u svojem pristupu i očitovanju na krizu, ali nije bilo izravne podrške Ruskoj federaciji. Gospodine Šimonoviću, pitanje sada koje se često može čuti kada se kritizira uspješnost ili snaga Ujedinjenih naroda, koji je realni doseg rezolucije koja će biti donesena, a da prije toga nije uspjela proći na Vijeću sigurnosti? U pravnom smislu mali. Naime, samo rezolucije Vijeća sigurnosti pod poglavljem 7 imaju pravno obvezujući karakter. Ova rezolucija opće skupštine ima samo funkciju političkog pritiska na Rusku federaciju da se zaustavi agresija i da se povuku trupe. Ovaj čin jučerašnji, ova agresija je još jedan udarac na autoritet Ujedinjenih naroda. Vi ste vidjeli snimku glavnog tajnika koji potresen apelira na predsjednika Putina da zaustavi rat i to očigledno neuspješno. S druge strane, još jedan samo kronološki da možemo pratiti okvir. U kojem roku je po vama realno da Opća skupština reagira? Tu su moguća dva scenarija. Jedan scenarij se zove Ujedinjenje za mir prema presedanu iz 50-ih godina. To je da se sazove hitna specijalna sjednica opće skupštine. To se može učiniti kada je rezolucija Vijeća sigurnosti zaustavljena vetom jedne od stalnih članica. Potrebno je da to zatraži 9 članica Vijeća sigurnosti ili većina članstva Ujedinjenih naroda. Međutim, tada se sjednica opće skupštine treba održati u roku od 24 sata. Nisam siguran da li će to ovaj put biti slučaj ili će podnositelji rezolucije htjeti još malo vremena ne bili komunicirali sa neevropskim članicama Ujedinjenih naroda i tamo kroz to pokušali dobiti širu podršku rezoluciji. Također, s obzirom na vaše iskustvo i s obzirom na informacije kojima raspolažete diplomatske u Ujedinjenim narodima, koji je scenarij u Ukrajini kojeg se najviše bojite i s druge strane koji je scenarij onaj koji bi s obzirom na okolnosti da već imamo rat na terenu bio najbolji realno mogući? Dobrih rješenja više nema. Premda je predsjednik Putin najavljivao ograničenu operaciju, specijalnu misiju ju je nazivao i govorio da će se odnositi na Donbas, dakle na područje oblasti Ukrajine, Donjecka i Luganska,
vidimo po sadašnjim borbenim djelovanjima da se ono odnose na cijelo područje Ukrajine. Mi ovaj čas se bojim se suočavamo sa crnim scenarijom. Je li Putin uspio iznenaditi Zapad? Je li doista moguće da većina političara na Zapadu nije vjerovala procjenama sigurnosnih službi da je ovo što gledamo danas moguće? Predsjednik Biden više puta nedvosmisleno govorio o neposredno predstojećoj agresiji. O tome je govorio i Boris Johnson. Dakle, ne možemo reći da se radilo o iznenađenju. Vrlo je cinično bilo da još na prethodnoj sjednici Vijeća sigurnosti da je bilo ismijavanja zapadne histerije o tome da se priprema agresija, da se radi samo o vojnim vježbama. To jako podsjeća na 2014. kada je došlo do okupacije Krima od strane, tada su ih nazivali malih zelenih ljudi koji nisu imali nikakve vojne oznake. Ovaj puta vojnici Ruske federacije nose svoje uniforme i vojne oznake. Gospodine Šimonoviću, hvala vam na vremenu koje ste u ovakvom danu izdvojili za nas. S nestrpljenjem, vjerujem, i u Ukrajini, ali i u cijelom svijetu čekaju reakciju Ujedinjenih naroda, iako je dakle predvidivo da će Rusija vetom pokušati osporiti rezoluciju. Nadajmo se da će barem onda rezolucija opće skupštine doista značiti politički pritisak u ovoj situaciji. Ivan Šimonović, stalni predsjednik Republike Hrvatske pri Ujedinjenim narodima i bivši pomoćnik glavnog tajnika, bio je uživo s nama iz Njujorka.